gosti, uzvanici, predstavnici medija, dragi Minjani, dobro vam i ugodna večer. Iznimno mi je zadovoljstvo evo pozdraviti vas kako u osobno ime, tako u ime domaćina ovog večerašnjeg susreta grada Nina i našeg gradonačelnika gospodina Emila Ćurka i poželjeti vam svima dobrodošlicu u ovaj drevni kraljevski gradić. Drago nam je što se evo u sklopu ovogodišnjeg petog kongresa hrvatskih povjesničara koji se održava ovih dana u Zadru, a čiji se pretpostavljeni sami sudionici nalazimo i u Ninu, takozvanoj koljevci hrvatske državnosti, gradu koji baštini 3000 godina staru povijest, gradu u kojem se nalaze najveće starohrvatske nekropole, gradu prve biskupije našeg naroda i gradu koji je bio prijestolnica prve međunarodno priznate Hrvatske države u davnom 9. stoljeću. I to upravo ovdje u crkvi Svetog Anselma na temeljima prve Hrvatske katedrale. Večerašnje predavanje više sa ovoj krstionici koja evo, nažalost, svi smo mi kroz povijest, struku arheologije, povijesti i umjetnosti učili da iz Nina potječe i taj eminentni spomenik naše nacionalne povijesti. No, evo, u zadnje vrijeme se nekako podosta lome koplja oko same i datacije krstionice i podrijetla, da li je uopće Hrvatska i tako dalje. Doista mi je žao što večeras sa nama nije i profesor Ante Uglješić sa katedre za arheologiju Sveučilišta u Zadru, koji je sa pokojnim profesorom Jankom Beloševićem 2001. godine vodio arheološka istraživanja tu sjeverno od Sakristije crkve i došli do izuzetno važnih nalaza i rezultata koji zbog smrti i bolesti profesora Beloševića nisu nikad objavljeni, ali evo kako je profesor Uglješić obećao, vrlo brzo će i oni biti objavljeni, on će ih objaviti, pa se evo nadamo da će i rezultate tih istraživanja riješiti nekakve dvojbe ili nedoumice oko tog da li je krstionica, krstni zdenac knjeza Višeslava doista bila nekad u Ninu. Zato je večeras sa nama profesorica Mirjana Matijević-Sokol, doktorica znanosti socijeka za povijest filozofskog fakulteta u Zagrebu. Dobar večer, gospođo Matijević, dobro nam došli. I docenca istog odsjeka filozofskog fakulteta, gospodin Tomislav Gavović, dobar večer i vama. I evo ja bih odmah prepustila riječ kolegi Galoviću koji će nastaviti voditi ovo večerašnje javno predavanje. Hvala vam na pozornosti. Zahvaljujem. Poštovane dame i gospodo, kolegice i kolege, dragi prijatelji Nina, Ninske baštine, Ninske crkve, Ninske povijesti, sve vas srdačno pozdravljam u ime organizatora petog kongresa hrvatskih povjesničara ovdje u Zadru koji je održan i koji se održava na primjer Hrvatskog nacionalnog odbora za povijesne znanosti, Društva za hrvatsku povjesnicu i Odjela za povijest Sveučilišta u Zagrebu. Kada smo krenuli u organiziranje ovog predavanja, tada moram reći da smo odmah naišli na 100% potporu upravo ovdje prisutnog gradonačelnika grada Nina, gospodina Emila Ćurka, koji je odmah nama dao zeleno svjetlo da se ovakva jedna tema upravo ovdje na ovom mjestu izloži i također našoj kolegici Ramu, koja je odmah sa svojim sugestijama pridonijela da upravo se danas ovdje nalazimo, kao i Don Boži, koji je, evo, drage volje pristao na to da se ovo predavanje o krstionici knjeza Višeslava održi upravo u ovom svetom prostoru. Svima još jedanput hvala, a tema, kao što sami vidite i mogli ste čuti, je krstionica knjeza Višeslava, koja je, eto, u zadnje vrijeme potakla brojne diskusije, najblaže rečeno, koje su se ne samo na znanstvenim stranicama vodile, nego je to prešlo i u druge medije. I ovdje upravo želimo na tragu
tih nekih novih saznanja, novih prijedloga želimo progovoriti i to upravo na ovome mjestu o krstionici Kneza Višeslava. Profesorica doktorica Mirjana Matijević-Sokol, koja će nam večeras održati ovo predavanje, stručnjak je za hrvatsku srednjovjekovnu povijest i pomoćne povijesne znanosti. I to je ono ključno kada govorimo o predmetu koji nas ovdje danas zanima. Nekoliko riječi o profesorici Mirjani Matijević-Sokol, upravo zato što, iako tu ima puno naših kolega, ipak ima i učitelja, profesora, koji možda i nisu upoznati sa svim detaljima iz života i djela profesorice Matijević-Sokol, ukratko bi samo skicirao. Rođena u Splitu 1952. godine, diplomirala latinski jezik i rimsku književnost te arheologiju na odsjeku za klasičnu filologiju i odsjeku za arheologiju Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Potom magistrirala i doktorirala temama o Tomi Arhiđakonu Spličaninu, magisterij kod profesorice Nade Klajić, a doktorat kod akademika profesora doktora Tomislava Rautara. Jedna od najomiljenijih profesorica na odsjeku za povijest po sudu studenata, koja dugi niz godina predaje predmete iz polja pomoćne povijesne znanosti, a to su latinska epigrafija, paleografija, potom srednjovjekovni latinski jezik, heraldika i tako sve druge predmete koji idu u ovaj splet pomoćnih povijesnih znanosti. Ono što je bitno reći, da je njezina knjiga Toma Arhiđakon i njegovo doba, i njegovo rano doba hrvatske povijesti, je doktorska disertacija koja je objavljena i koja čini jedan od kamena temeljaca zapravo hrvatske medijevistike, a tome je nedavno pridružila još jednu knjigu koja se zove Studija diplomatika, raspravo i prinosi iz hrvatske diplomatike, gdje su sabrani članci iz naše diplomatičke baštine i ono što je recentno, to je upravo prije pa nekoliko dana, recimo tako, iz tiska je izašla najstarija knjiga u Hrvata i najsvetija knjiga u Hrvata, Splitski evangelijar, koji upravo profesorica Mirjana Matijević-Sokol priredila. To je znači nešto što ide u temelje hrvatske medijevistike. Toliko o profesorici, a sad vama na zadovoljstvo prepuštam upravo profesoricu da uzme riječ i da vam izloži ovu iznimno važnu temu o krstionici Kneza Višeslava i kontekstu, njezinom kontekstu unutar hrvatske historiografije. Profesorica, izvolite. Poštovane kolegice i kolege, dragi građani Hrvatskog kraljevskog grada Nina, sudionici Petog kongresa hrvatskih povjesničara, uvaženi gospodine gradonačelniče. Inicijativa za ovako okupljanje, odnosno održavanje javnog predavanja upravo ovdje u Ninu, začela se prije nekih desetak godina, potaknuta nekim novim i senzacionalnim obratima o tumačenju i razrješenju enigmi vezanih uz krsni zdenac sjemenog Kneza Višeslava. Razlog za predavanje bila je nekolicina tadašnjih članaka, čiji je autor tvrdio da ima pouzdano svjedočanstvo koje pouzdano dokazuje da se krstionica sjemenog Kneza Višeslava oduvijek nalazila u Veneciji, da nije iz Venecije ni izlazila, te da se ona krstionica koju u Ninu spominju vizitacije i drugi zapisi ne može identificirati s krstionicom sjemenog Kneza Višeslava. Nikola Jakšić, on je autor navedenih radova, s novim tezama izašao je na predavanju koje je održano 2006. godine u Opatiji u organizaciji Zavoda za školstvo nastavnicima na školama, kojim ih je trebao uvjeriti da Višeslavova krstionica ne pripada hrvatskom baštinskom korpusu. U naslovu predavanja autor je implicirao da se krstionicom manipulira, odnosno da je se koristi u politikanske svrhe. Naslov naime tog predavanja i kasnije objavljenog članka glasi manipulacije povijesnim spomenicima. Slične teze je već ranije obznanio u časopisu Hortus Actium Medievalium, časopisu koji ima međunarodni odjek, nažalost mislim.
svi mi ovdje prisutni znamo probleme koji se tiču odjedla više sa ove kastionice, pa smo zatiženo zavirili u Jakšićeve argumente. Ostali smo začuđeni jer autorov ključni dokaz, odnosno pisano svjedočanstvo za iznesenu hipotezu, tako ga je on najavio, nije bio predočen ni na kakav način. Nije bilo moguće do njega ni doći ni na kakav način. Nije njegov sadržaj prenesen kao ni njegova signatura i mjesto gdje se čuva ili bibliografska jedinica. Čitav dokazni postupak u oba objavljena članka na mnogo mjesta je nelogičan, nepotpun, selektivan, konfuzan, a i zaključna razmatranja proizišno izvedene argumentacije variraju u interpretaciji, odnosno u identifikaciji kneza Višeslava. Drugi glavni dokaz tada iznesen da kastionica nije iz Nina iz početka 9. stoljeća, tipa je Doskočice jer povezuje svećenika Ivana koji se spominje na kastionici sa svećenikom Ivanom koji boravi vjerojatno i u Ninu kao papin legat kad izvršava poslaničke dužnosti za papu Ivana VIII, vezana uz hrvatskog kneza Branimira i bugarskog vladara Mihajla. Njega pak Jakšić izjednačava sa svećenikom Ivanom iz Venecije, tako se spominje, prezbiter Johannes de Venecijis koji se spominje u fulskim analima kao poslanik kneza Svatopluka na saboru u Pforzheimu 874. godine. Spominjanje svećenika Ivana iz Venecije u 9. stoljeću i otkriće kastionice u 19. stoljeću u Veneciji kao i navodu s pisima iz istog vremena, dakle iz sredine 19. stoljeća, da je ona tu u Veneciji, da tempo i memorabile, su apsolutni dokaz za identifikaciju, dataciju i lokaciju kastionice Nikoli Jakšiću. Ovakvom argumentacijom autor predavanja i kasnije objavljenog članka vratio se više manje razmišljanima Ivana Koguljevića Sakcinskog, koji se prvi susreo s kastionicom u hrvatskoj historiografiji, ali Ferrari Kubilija iz 19. stoljeća i čije je ondašnje zaključivanje determinirano ograničenim brojem poznatih imbreva. Napominjem da je Kukuljević i Tirpemirovu ispravu datirao pogrešno jer mu nije poznat izvor njegovu prethodniku Mislavu. Potaknuta osobito objavljenim predavanjem, kritički sam se osvrnula na iznesene hipoteze, a još više na dokazni postupak koji ne slijedi logiku znanstvenog izlaganja i na mnogo mjesta odstupa od etičkih znanstvenih postulata. Ipak, primarno mi je ipak bilo iznijeti svoja istraživanja temeljena na paleografsko-etnografskoj analizi natpisa koju je moguće provesti kad se pozna komparativna pisana građa i kad se zna paleografija kao znanstvena disciplina. Rezultat te analize kompatibilna je s dosadašnjim više i manje prihvaćenim stavovima o dataciji uz neke iznimke, kako ćemo vidjeti u početke 9. stoljeća u vrijeme karolinške renesanse, što se slaže i sa stilskim odlikama koje su već ranije definirali ugledni povjesničari umjetnosti i u koje uglavnom nisam sama uvezila. Ovakva datacija kastionice otvara vremenski prostor za iz drugih izvora nepoznatog hrvatskog kneza Višeslava, a otvara identifikacija sa svećenikom Ivanom iz druge polovine 9. stoljeća, koju ponovno na tragu Ferrari Kupilija, ali i usputne napomene profesora Petričolija, zagovara Jakšić, potpomognut i nekim drugim povjesničarima. U ovom slučaju upitan je bio za Jakšića Nin kao mjesto smještaja jer je povezivanje onog Ivana iz Venecije i svećenika Ivana s kastionice nju datira drugu polovicu 9. stoljeća, a u to vrijeme je hrvatski vladar Branimir. Ali Nin kao mjesto smještaja kastionice podupire više vjerodostojnih zapisa, poglavito vizitacija. Ono što je također indikativno jesu poveznice krsnih kastioničkih likovnih elemenata s drugim starohrvatskim spomenicima i epigrafima, a kojih nema na drugim, odnosno vjekovnim prostorima osim na hrvatskim. Nakon gotovo 10 godina stigao je autorov, to jest Jakšićev odgovor na moj tekst u njegovoj knjizi Klesarstvo u službi evangelizacije,
kao pridodani članak zbirci od ranije objavljenih radova. Knjiga je inače izašla krajem prošle godine, izdao je Spiski književni krug i Muzej hrvatskih arheoloških spomenika. U tom članku obrušio se na moje teze, ali još više na mene kao osobu, pa i na članove moje obitelji. No, na ovaj način, već u samom startu pokazuje da mu je potrebna druga logistika osim znanstvene za obradu svojih hipoteza. Sličan pregled i članak o gastionici objavio je nedavno i na talijanskom jeziku u zborniku posvećenom talijanskom povjesničaru umjetnosti Brođolju, gdje je više manje da tako ponovio iznesene hipoteze. Konačno, Urbi et Orbi iznio je svoja senzacionalistička otkrića, da istavim senzacionalna, ali bolje rečeno senzacionalistička, početkom srpnja u Slobodnoj Dalmaciji i time izazvao javnu polemiku sasvim poželjnu o ovakvim pitanjima nacionalnog identiteta, jer su u posljednjim desetljećima ovakve teme bile povlastica jedne akademske, da ne kažem klijentelističke skupine, koja je promovirala jedan stav bez prihvaćanja i razmatranja drugih mišljenja na koje se ide onda uvredama, a ne argumentima. I zato je ovo odlična prilika da mi ovdje, baš na ovom mjestu, progovorimo i da se čuje i taj drugi glas. Ne da ne ostane samo zapisan među stranicama papira. Ipak, u ovom novom navedenom članku u knjizi nisam pronašla odgovore na postavljena pitanja, nego se još više skrenulo s puta i iz metode kojom se služe humanističke discipline. Konačan zaključak izdjeću na kraju predavanja, a sad ćemo se malo vratiti samom spomeniku uz jedan pregled problematike. Gastionica knjeza Višeslava sada se čuva u Muzeju hrvatskih arheoloških spomenika u Splitu. Nakon što je u vrijeme nezavisne države Hrvatske 1942. godine dopremljena u Hrvatsku iz Venecije u zamjenu za slike talijanskog slikara. U hrvatsku historiografiju ušlo je sredinom 19. stoljeća, kad općenito počinje interes za spomeničku baštinu i arhivska vrela. Ivan Kukuljević-Sakcinski se prvi upoznao s njom u Veneciji zaslugom Valentinerija, ravnatelja Marčane, i o tome napisao izvješće, a vraćao je se više puta. Najprije je trebalo riješiti pitanje podrijetla ovog spomenika. Jedina čvrsta točka od kuda se kretalo je spomen kneza Višeslava u natpisu na kastionici u formuli datacije sub tempore Ruse Sklavo Tuci, čije je ime slavofonsko. Zbog imena kneza Ivan Kukuljević ju je pripisao zakonskom knezu Višetinu, a Nin kao mjesto od kuda je ona mogla poteći, prvi je na temelju danas izgubljenog takozvanog rukopisa Anonim Filipi iznio zadarski povjesničar Ferrari Kupili, u kojemu je zabilježeno da se jedna takva kastionica s natpisom nalazila u Ninskom papisteriju, odakle je nestala od desena 1746. godine poslije rušenja zgrade. Ferrari Kupili je ujedno iznio mišljenje da bi svećenik Ivan s natpisa kastionice mogao biti onaj svećenik Ivan koji se spominje u korespondenciji pape Ivana VIII i koji dolazi knezu Branimiru te obavlja, kako smo već čuli, druge diplomatske dužnosti za istog papu kod još nekih slavenskih vladara. Stilskim karakteristikama kastionice bavili su se Kataneo i Štikarber i na temelju toga su je kronološki smjestili u prijelaz 8. na 9. stoljeće. U međuvremenu Franjo Rački odbija Kukuljevićevu identifikaciju Višeslava kao zakonskog kneza i natpis stilski povezuje poglavito pismo s natpisom kneza Branimira iz Muča, spominje svećenika Ivana iz korespondencije pape Ivana VIII i kneza Branimira, a Višeslava drži hrvatskim knezom, iznosi mišljenje da ima još dosta lakuna u genealogiji hrvatskih vladara između Muncimira i Tomislava, te na osnovi svih iznesenih pretpostavki predlaže njegov smještaj u nizu poslije kneza Muncimira. Nakon toga, ninsko podrijetlo kastionice, potpomognuto Ferrari Kupiljevim argumentima, prihvatili su drugi hrvatski
hrvatski povjesničar. Luka Jelić smatra Višeslava prvim hrvatskim pokrštenim knezom, što podržava Petra Šišić kao i Ljubo Karaman. Luka Jelić, zatim uvjeren u ninsko podrijetlo Krstionice, kreće u arheološke istraživanja Ninske katedrale i dokazuje arheološkim ostacima njezino mjesto u katedralnom sklopu, dokazuje kod navodnike. Novo poglavlje, propitivanje raznih aspekata Krstionice, poglavito onih stilskih, ali i onih koji se odnose na njezino podrijetlo i povijesnu identifikaciju kneza Višeslava, otvara se nakon njezina dopremanja u Hrvatsku. Prvi je korak učinio Mirko Šepet, koji je napravio svoju stilsku i djelomično epigrafsku analizu spomenika, te uspostavio analogiju s natpisom na ciboriju prokonzula Grgura i temeljem toga Krstionicu je smjestio u 11. stoljeće. Nakon Šeperova članka iz 1958. godine provodi se i revizija Jelićevih istraživanja u Ninu. Istraživanja koja su negirala Jelićeve objavljene rezultate publicirali su naš profesor Mate Sujić i Melchior Perinić 1962. godine s dalekosežnim i eksplicitnim zaključkom, citiram, da nema nikakve sigurne podloge za povezivanje bilo kojeg arheološkog objekta iz Nina s poznatom Višeslavovom Krstionicom, te pak baptisterij iz Nina treba da se briše iz kataloga spomenika naše starohrvatske i bilo koje druge arheologije. No ipak, nisu isključili postojanje neke građevine na istom mjestu koja bi onda mogla biti predromanička crkva. Isto tako, Šeperovo mišljenje su se priklonili Nada Klarić i Željko Rapanić, dok Stjepan Bunjača nastanak Krstionice vezuje uz proces pokrštavanja Hrvata i smještaj je u trećoj deceniji 9. stoljeća. Ljubo Karaman je Šeperu pak odgovorio stilsko-epigrafskom analizom koja Krstionicu smješta u 9. stoljeće. Krstionicom i napisom na njom bavio se Ivo Petričoli u više svojih radova. Tako 1969. upućuje na potrebu arheoloških istraživanja ninskog baptisterija, a 1984. kontekstualizira i konkretnije raspravlja na temelju u međuvremenu objavljenih arhivskih zapisa i do tada provedenih arheoloških istraživanja Ninske katedrale Svetog Asela, problem baptisterija nabacuje usputnu mogućnost da se, citiram, ne smiju isključiti domišljanja o svećeniku Ivanu, koji bi mogao biti onaj isti iz papinih pisama Branimiru, što bi Krstionicu datiralo 3-4 stoljeća kasnije, uz napomenu, citiram, da bi pitanje prvotnog položaja Krstionice ipak moglo riješiti se arheološkim istraživanjima i možda potvrditi ono što je Ferrari kupili pretpostavio. Dakle, Petričovina odbacuje i njezino ninsko podrijetlo. Jer podaci koje navodi anonim Filipi, a iznosi Ferrari kupili, potvrđuju dva znatno starija svjedočanstva iz 16. i početka 17. stoljeća. Tako kaže profesor Petričoli. Dakle, Petričoli očito temeljem uvida u vizitacije ne osporava mogućnost ninskog podrijetla Krstionice. Zanimljivo je nadalje da je se Mate Sujić kasnije više puta vraćao Krstionici s imenom kneza Višeslava, ali sada njezinom natpisu, te iako ju je prethodno isključio iz hrvatskog spomeničkog korpusa, kako smo prethodno čuli, navodi je kao Krstionicu kneza Višeslava iz Nina i daje velik doprinos tumačenju natpisa te iskorak u mogućnosti datiranja spomenika. Dakle, o Krstionici se raspravljalo i na znanstvenom skupu 1985. godine u Splitu. Tada je izlaganje održao Janko Belošević, koje je objavio kasnije, a ne u zborniku radova skupa, i u njemu je ponovio sva relevantna pitanja koja se tiču Krstionice uz čvrsto vlastito opredjeljenje za njezinu ninsku provenijenciju i dataciju u početak 9. stoljeća. Posebno je zanimljivo predavanje istom prilikom iznio eminentni tršćanski profesor Giuseppe Cuscito,
u kojemu je dotaknuo također gostionicu Sinema Kneza Višeslava u kontekstu problematike kojom se sam bavi. U raspravi koja je na splitskom skupu uslijedila, Kušito je, citiram, izrazio svoje potpuno slaganje s Beloševićevim pridavanjem veće vjerojatnosti mišljenju da takozvana Višeslava gostionica potječe iz početka 9. stoljeća, dodajući da se takav zaključak nameće nakon pozornog uspoređivanja paleografskih i ornamentalnih elemenata na toj prstionici i na spomenicima Arhilejskog kruga. Vedana Dodonga je pak donijela u dva navrata cjelovit pregled problematike vezane uz prstni zvenac i napis na njemu sa svom relevantnom literaturom. Vladimir Posavec, profesor na klasičkoj gimnaziji, se s aspekta povjesničara pozabavio vremenskim smještajem kneza Višeslava i usto rekapitulira sva prethodna mišljenja i problematiku vezanu uz ovaj spomenik. Akademik Tomislav Raukar također, nakon što se osvrne na pitanja koja proizlaze iz okolnosti tradicije krstionice, iznosi stav da unatoč svim nejasnoćama, citiram, bi se smjelo oprezno, ali utemeljeno pretpostaviti da je krstionica s imenom kneza Višeslava mogla biti prenesena u metke samo s područja kojim je od 15. do 18. stoljeća vladala Venecija, dakle prije svega s prostora između Zrmanje i Cetine, što znači s prostora na kojemu se u ranom srednjem vijeku nalazila jezgra Hrvatske knježevine. I nakon iznesenoga slijede već spomenuti članci Nikole Jakšića u kojima iznosi probranu argumentaciju koja mu pomaže da spomenik izbaci iz Hrvatskog spomeničkog korpusa, a nijednom se riječu ne osvrće na svu složenu problematiku, te su upravo ovi članci povod što su se prihvatila paleografsko-epigrafske raštambe našeg spomenika. Tekst na šesterostranom prsnom zdencu za imersiju, čija visina 90 cm, a širina 120, evo sad ćemo to pogledati. Neću ga da sada citirati, evo tu možete vidjeti prijevod. Ovaj izvor da ime prima nemoćne, da ih vrati prosvjetljene, ovdje čiste svoja zlodjela što su ih primili od prvog roditelja, da postanu kršćani spasonosno ispovjedajući vječno trojstvo. Ovo je djelo vješto uresio svećenik Ivan, vrijeme kneza Višeslava, naime čast svetog Ivana Krstitelja, da jamči za njim njegova štićenika. Paleografska analiza natpisa na krstionice išla je u nekoliko pravaca, dakle moja paleografska analiza. Grafemi, dakle oblici slova, pokazuju značajke svakako 9. stoljeća i mogu se usporediti s pouzdanim datiranim spomenicima u same njegove početke. Druga razina istraživanja je sustav kratica i tu se uočavaju tri skupine. Krate se nomina sakra, kao Johannes, Presbiter, Kristi Kole, zatim se kao konstrukcija, kontrakcija, bilo kao suspenzija, izostavljeno slovo M, koje je nadomještano vodoravnom crticom. A treća skupina su uobičajena praćenja prijedloga peri pro, stavnim zasebnim znakovima. Ovakav čisti sustav praćenja karakterističan je za ranije faze, kada još minuskula nije počela prodirati u epigrafiju. Vrlo je znakovita stara kratica za riječ prezbiter, koja izlazi zbog razvoja pisma iz upotrebe, a glasi pr, b i upravo tako glasi na krstionici, a s vremenom se zamjenjuje iz praktičnih razloga, da ne ulazimo sad u detalje, jer bi bilo dosadno, zamjenjuje kratica pbr. Zbog općeg izgleda pisma, dakle Rusića kapitala, njegovih paleografskih i epigrafskih nutarnih značajki, poglavito sustava kratica, moglo bi se Višeslavov natpis, pa time i krstionicu datirati u samo 8. stoljeće. No, tome se odmah suprotstavlja stilska obilježja, a osobito latinitet koji ima značajke latinskog jezika nastalog u vrijeme karolinske renesanse, dakle početkom 9. stoljeća. Iako je Višeslavov natpis kratak, te nije moguće predočiti neka iscrpnija zapažanja,
ipak je vidljivo da je dosljedno provedena monoftongizacija, to je jedna od karakteristika, dakle, latiniteta karolinške renesanse, pravilna je upotreba konsekucije temporom i sve druge značajke. A sve su to obilježja koja dobiva srednjovjekovni latinski jezik, dakle, u doba karolinške renesanse. Zapis na krstionici i sadržajno i leksemski otkriva vrijeme svoga nastanka kada se pokrštavaju odrasli pripadnici nekrštenih naroda u ranjanje. Pojava izraza trinum ima karolinško dobno obilježje također, koje je vrlo znakovit glagol komo komere. Dakle, još jednom ponavljam, sva stilska, jezična, padografska, epigrafska, namjenska obilježja više sa ove krstionice odgovaraju kulturnim i političkim utjecajima karolinške renesanse, koji su bili najjači u trenucima pokrštavanja i time krstionica sa svojim natpisom sama sebe eksilencijo vremenski pozicionira u početke, odnosno u prvu polovinu 9. stoljeća. U sveukupnom srednjovjekovnom epigrafskom korpusu spomenici ranog srednjeg vijeka s natpisima, bilo da se radi o onima na crkvenom namještaju, dijelovima građevine na nadvratnicima, epitafima i slično, zauzimaju relativno najveći dio. Hrvatski povijesni prostor, prepoznat i određen kao prostor gdje Hrvati doživljavaju svoju emancipaciju kao dio kulturnog i svjetonazorskog kršćanskog evropskog kruga početkom 9. stoljeća, upravo je preko graditeljske djelatnosti primanja kršćanska i latinske pismenosti postao dio jedinstvene evropske civilizacije. Pisana povijesna vrela iz 9. stoljeća pod najviše franački narativni spisi, diplomatički zapisi, ali i kameni spomenici svjedoče o uzletu latinske pismenosti usko povezane s pokrštavanjem. Sve ovo nameće potrebu da se razmotri uloga i značenje krsnog zdenca s imenom kneza Višeslava kao osobe kojom je on datiran na uobičajeni način onog vremena unutar ostale epigrafske hrvatske baštine, poglavito one koja se datira u 9. stoljeće. Prvim desetljećima 9. stoljeća mogu se s velikom sigurnošću pripisati još neki epigrafski spomenici hrvatskog prostora. Tako natpis na sarkofagu Svete Anastazije, dakle Svete Stošije iz Zadra, koji se sastoji od tri cjeline, pokazuje zajedničke značajke s natpisom na krstioničkom zdencu s imenom kneza Višeslava, nastavljajući opću tradiciju kršćanskih natpisa, uklesanih rustičnom kapitalom s prodorom pokoje, uncijalnom ili uncijalizirajućeg grafema i s malim brojem vraćenih riječi. To znači da se u kraticama, točnije kontrakcijama, pojavljuju tzv. Nomina sakra, sanctus deus, na ovom napisu. I to u odgovarajućim padežima. Kao osobitu značajku starijih epigrafičkih spomenika, Ivo Petričov ističe vertikalne haste kod slova D, E, P, R, gdje se one produžuju preko spajališta s horizontalnim kastama, hastama jednako kao i na napisu na krstionici. Upravo ove dvije činjenice povezuju i naša dva napisa. Naime, Petričovi naglašava da slova D, P, R na krstionici s obzirom na vertikalne kaste odgovaraju onima na sarkofagu Svete Stošije, također izostavna kraćenja drugih riječi koji će se pojavljivati kasnije pod utjecajem nuskovnih pisama i drugih drugih tekstova upućuju na isto vrijeme nastanka natpisa s imenom kneza Višeslava i onoga na sarkofagu Svete Anastazije. Latinitet na sarkofagu također odaje značajke karolinškog doba, odnosno karolinske renesanse kao fenomenologizacija s karakterističnim i uobičajenim upljivnom uradnom latiniteta, recimo pekatur umjesto pekatur, ali minimalno, pa i po tome potvrđuje suvremenost obaju analiziranih epigrafa. Isto tako moguće je uspostaviti neke analogije s fragmentarno sačuvanim natpisima Ciborija crkve Svete Marije u Bijačima. Natpise je vrlo brižljivo analizirala Vedrana de Longa i upravo na temelju analogija, odnosno dijelova riječi koje se mogu restituirati, sam Ciborij je odredila kao krstionički. Njezina se analiza temelji na zajedničkim resemima s drugim krstioničkim natpisima, pa i odnos krstionice kneza Višeslava.
Kako nema dvojbe da se radi o početcima 9. stoljeća, to je potvrda za vremensku korespondenciju obaju napisa. Iz iznesenog je moguće vrlo sigurno zaključiti da epigrafska paleografska zapažanja temeljena na načinu praćenja, na unutar tekstualnom abrevijaturnom sustavu, kao i na leksemskoj razini, pa i samom latinitetu, omogućavaju uspostavu međusobnih veza i sličnosti sva tri natpisa koji ih vremenski sidre u početak i prvu polovinu 9. stoljeća. Naime, prateći općenito epigrafski materijal koji se kasnije pojavljuje na našem prostoru, možemo uočiti da dolazi do daljnjeg pomaka i promjena unutar sustava kraćenja, kompozicije teksta i utjecaja novim pisama, onih sa sigurnim obilježjima srednjih vijeka. Najprije ćemo se osvrnuti samo na neke zapise iz vremena sredine 9. stoljeća. Razdoblje vladanja kneza Trpimira obilježeno je usponom latinske pismenosti koje je potaknuto djelovanjem benediktinaca, osnivanjem samostana, ali prvim pojavama minuskulnog latinskog pisma te epigrafskim zapisima. Da je latinska srednjovjekovna minuskula poznata i da se koristi na Trpimirovom dvoru, gdje su je vjerojatno donijeli redovnici kojima je sam odigrao spomenut u Režimnicama Gostolina, ostalo je posvjedočeno u čedarskom evangelijalu u potpisima kneza Trpimira i njegova sina Petra. Evidentno je da su imena komičasnika iz Hrvatske zapisana minuskulom, vrlo vjerojatno Karolinom i Beneventanom, odnosno njihovim najranijim oblicima. Natpis pak Trpimirov iz Žinica, koji se može datirati u sredinu 9. stoljeća, još ne pokazuje koliko takva procjena dopušta, koliko pisatelji fragmenti dopuštaju, utjecaj minuskule u epigrafije. Čini se da je sam tekst koji nosi poruke kršćanske duhovnosti nadahnut vokabularom biblijskih tekstova crpljenih iz ranije nastalih kodeksa. Višestračan iskorak uočljiv je tek na natpisima s imenom kneza Branimira, osim natpisa iz Muča koji tekstualno još u tradicionalnom duhu zrcali osnovnu nauku kršćanstva te uzvišani iz biblijskog korpusa posuđenim izričajima obraća se Kristu Spasitelju, intende Christe celumque regenti salvationi vicre, svi drugi su po svom sadržaju racionalizirani zazivi neposrednog Krista, posebno drugih svetaca i njihovih zagovornika kojima posvećuju da, to je crkvu. Ovi epigrafi više sliče sklapanju ugovora zavjeta kojim izgradnjom crkve ili opremanjem i ukrašavanjem namještajem osiguravaju sebi spasenje, odnosno vječni život. Biranim riječima Deloga to sažima ovako. U posvetnim natpisima gotovo se oživotvoruje misao i duhovna potreba čovjeka srednjeg vijeka za vjerskim darivanjem i posvećivanjem. Dakle, Branimirov natpis iz Muča, spomenik vrhunske klesarske izvedbe, kao i Višeslavova kristionica, jest karika koja je jednim dijelom vezana tekstualno s Trpimirovim natpisom i onim na Višeslavovom krsnom zdencu, no ujedno pokazuje iskorak sustavom kraćenja. Dok u prethodna dva natpisa nismo pronašli utjecaj minuskule, bilo Beneventane, bilo Karoline, na Branimirovom natpisu iz Buča, utjecaj minuskule je očigledan u nekoliko vidova. Pojavljuje se na prethodnim epigrafima nepoznate kontrakcije za pravo sumsit, zatim suspenzije virgine, sunt, indikcioni itd. kao i poseban znak vraćenja za genitiv plurala, rum ispalo u vrstom minuskulnog korpusa. Isti trend je uočljiv na razni način na drugim natpisima iz Branimirova doba. Tako na natpisu iz Otresa zamjećujemo tipične minuskulne grafeme za F, sve ovo dokazuje da se upravo u drugoj polovini 9. stoljeća dogodio zaokret u komponiranju epigrafskih zapisa. Narušen je stabilan čvrst sustav kraćenja dotada zajednički epigrafskim i paleografskim, dakle knjižnim pismima rimske epohe koji je preko kodeksa prešao i živio još u prvoj polovini 9. stoljeća, posjedovanjem tekstova s kršćanskim sadržajem, uklesanim na kamenu kao što su oni na kristionici kneza Višeslava Ciboriju iz crkve Svete Marte u Bijačima i na Trpimirovom natpisu iz Režimnica. Time je samo potvrđeno Novakovo zapažanje o suživotu i međusobnom prožimanju knjižnih i epigrafskih pisama
kako u rimsko doba, tako i u srednjem vijeku, u prvoj polovini 9. stoljeća, što svakako treba imati u vidu kad se pristupa i izdavanju ovih u to vrijeme siromašnih pisanih prijedloga. Očigledne veze, ali i razlike u bitnim elementima s Višezalovom krstionicom i njezinim epigrafom uočavaju se na još jednom spomeniku iz 9. stoljeća. Radi se o zabatu s natpisom koji spominje kneza Muncimira iz Uzolja kod Knina. Ovaj izvanredan spomenik likovnog izraza na prvi pogled upućuje na uspostavu stilsko-likovnih sličnosti s krstionicom, ali isto tako su vidljive i njihove međusobne razlike. Stilske razlike uočljive na prvi pogled odnose se na tretiranje prostora. Dok krstionica ne poznaje takozvani strah od praznog prostora, horror vakui, i njome dominira, osim natpisa uz rub, još samo procesijski križ uz potpuno prazne plohe, dokle je na zapadu s imenom kneza Muncimira izražen horror vakui i sve su površine ispunjene karakterističnim reljefima, dok središnji prostor zauzima isti križ kao na krstionici. Na temelju sličnosti, dakle križa, ali uočenih razlika, gdje je diferencija specifika u odnosu na krstionicu kao i novost u stilskom obilježju dominantan horror vakui, nameće se mogućnost uspostave relativnog kronološkog odnosa među ovim dvama spomenicima. Nije teško zaključiti da u ovom slučaju, s obzirom na konspektus generalis, krstionica odražava stariji stilski izraz, a zabat iz Uzdolja mlađi. Kako je Muncimirov zabat moguće datirati u kraj 9. stoljeća, jer je na njemu navedena 890. godina, onda nema sumnje da prema stilskim oznakama više zavod krstionice pripada ranije razdoblje, eto, samo početci 9. stoljeća. Do istih zaključaka dovodi i analiza nekih dijelova natpisa s krstionice kneza Višeslava, s kojom se u pojedinim segmentima može povezati ovaj Muncimirov natpis. Naime, na krstionici, kao i na Muncimirovu natpisu, su navedeni glagol komo komere, odnosno njegov oblik komsi, upotrijebljen je identičan izričaj za objekt koji se ukrašava. To je hok, hik, opus, uz dodatno pojašnjenje prilogom B. Kako se ova dva natpisa tekstualno poklapaju u čak više sintagmi, od kojih je posebno zanimljiva i znakovita upotreba navedenog glagola i kraćena na isti kratica, sasvim na isti način, to nas navodi na pomisao da su postojali korale formulari paroličkog podrijetla iz kojih su se crpli potrebni izrazi za sastavljanje natpisa. S obzirom da se navedeni provenijencijom obilježeni glagol nalazi na čak dva ili možda i tri epigrafa iz 9. stoljeća, to i na ovaj način svakako potkrepljuje tezu o hrvatskom prostoru kao području javnih paroličkih utjecaja, a Višeslavovu krstionicu snažnije pozicionira u hrvatski epigrafski korpus. S druge strane, po kronološkom utvrđenju pomaže činjenica da se na Muncimirovu natpisu pojavljuju utjecaj i prodori minuskule, kao i na Branimirovi natpis, pa i time se naglašava vremenska udaljenost Višeslavove krstionice i Muncimirova natpisa. Višeslavova krstionica nameće potrebu uspostave analogija i s drugim, manje atraktivnim, ali važnim i osobito znakovitim spomenicima pleterne klasike. U tom smislu su zanimljiva zapažanja Nikole Jakšića. Jakšić je analizirao dijelove Ambona iz Srpine u biskupiji kod Knina i uočio je da na njegovu prstobranu, citira, iskresan križ postavljen na ravnu, potpuno neukrašenu ploku, isto tako kao i na krstionici iz Knina sa spomenom kneza Višeslava, ostatak križa na ambonu iz tih osobina koja je na krstionici. Citat završen. Jakšić iznosi mišljenje da se ambon s navedenim ukrasom može datirati u 9. stoljeće. Sličan ukras evidentiran je i među ulomcima predromaničke plastike na Bibiru. Riječ je o fragmentu ploče od dva nejednaka dijela ukrašena, kako kaže Jakšić, tipičkim predromaničkim križem s okrutim dokrutom petenicom, i to na neukrašenom bloku s datacijom u 9. stoljeće. Dakle, osnovno obilježje ovih dvaju primjera, kao ostalo mi ukrasa na krstionici kneza
sustava jest neispunjenost plohe ornamentom, odnosno nedostatak straha od praznog prostora. S druge strane, uspoređivanje natpisa kneza Višeslava s natpisom na ciboriju prokonzula Grgura iz Zadra, koji se sa sigurnošću datiran u 4. deceniji 11. stoljeća, jer je prokonzul Grgur poznat po drugim povijesnim vremenima, navelo je Mirka Šepera da krstionicu datira u 11. stoljeće. Ovako datiranje, kako sam već rekla, prihvatila je Danda Klajić, ali Željko Rapanić. Mirko Šeper je uočio i istaknuo samo jedan aspekt koji je zajednički napisao s krstionice i onog ciborija prokonzula Grgura, a to je velika uporaba spajanja slova međusobno, nexus literarum. I to umetanjem litere inserte, postavljanjem jednog na drugo slovo litere kolumnate, kao i povezivanjem jednim zajedničkim potezom. Potrebno je prisjetiti se, to smo već naprijed istaknuli, da upravo nexus literarum je svojstven knjižnim tekstovima pisanim kapitalom i inicijalom i ova pojava je istovremena i epigrafskim i knjižnim pismima već od druge polovine 4. stoljeća, a s ciljem da se štedi na materijalu. U epigrafici predstavlja opću pojavu koja nije element za kronološko određenje, odnosno nije značajka koja bi isključivo bila svojstvena nekom vremenu. No, ako bi se uočile i utvrdile unutarnje pravilnosti, možda bi se moglo pri pomoći uspostavi nekih makar relativnih vremenskih točaka. Šeper je pri datiranju krstionice u 11. stoljeće kao glavne argumente i zajedničke pojave naveo nexus literarum, ali je procijenio i latinitet obaju spomenika kao zreli i tako dao osnove drugim znanstvenicima koji su bez analize prihvatili njegovu dataciju. Nada Klajić se oslanja na oblike slova i zrelu latinštinu koja po njoj govori za 11. stoljeće, a Željko Rapanić opet ističe jednostavni ukras, motive i sadržajnu slavnogorsku stranu koja upućuje na kasnu dataciju. Čini se na prvi pogled da bi se s obzirom na sadržajnu ekspresiju kojom zrače oba dva napisa mogle zamijetiti neke veze. No ove površne sličnosti mogu se objasniti na drugi način. Naime, osobe kao knez Višeslav i prokonzul Grgur jesu pripadnice elita i već to ih izdvaja od običnog puka, pa je očekivano da epigrafi vezani s takve istaknute ličnosti odražavaju sadržajnu i istedbeno njihovu elitnu pripadnost. No duh jednog i drugog natpisa ipak nije isti. Apsolutno onaj knjeza Višeslava zrcali vrijeme i situacije pokrštavanja novih naroda, dok je ovaj prokonzula Grgura zabiti natpis kakvi su kasnije tijekom vremena prevladali u hrvatskom epigrafskom korpusu i odražavaju sliku odnosa pojedinca prema Bogu. Što se tiče grafema i načina kraćenja, vidjeli smo da ni tu, osim u općem pogledu, nema zajedničkih mjesta, kako je to primijetio i Petričović. Ista je situacija s latinskim jezikom. Ona je s krstionice jezik srednjovjekovni latinski, koji se oblikuje pod utjecanjem karolinške renesanse, dok ovaj s Grgureva ciborija pokazuje neke osobitosti koje su znak nedosljednosti i kasnije puta razvoja te utjecaja vulgarnog latiniteta. Nedosljedno se očite u pojavi diftonga koji su se srednjovjekovna pisma, a poglavito ona u upotrebu 11. stoljeću sasvim odrekla, dok se s druge strane koriste tipični srednjovjekovni oblici kao mitski umjesto njih itd. Iz iznesenog je vidljivo da nema analogije između ova dva natpisa s obzirom na latinike, isto tako i s obzirom na korišteni sustav kratica. Natpis prokonzula Grgura ima zaista zanemariv broj kraćenih riječi ako se izuzme nexus literarum, pa se s pravom može zaključiti da je samo vrlo površna analiza općeg pogleda bila dovoljna Šeperu da izreče zaključak s dalekosežnim posljedicama. No nije jasno zašto je drugo dvoje znanstvenika prihvatilo takav njegov rezultat i jesu li svi njihovi razlozi bili samo znanstveni. Dakle, uspoređivanje Višeslavove krstionice s drugim spomenicima iz srednjovjekovnog hrvatskog korpusa bilo po uočenim sličnostima, kao i po utvrđenim razlikama, jasno i nedvosmisleno potvrđuje da je opravdana pretpostavka koja s obzirom na stilska obilježja
paleografsko epigrafske karakteristike, latinitet i sve ostale elemente potvrđuje da ovaj spomenik neupitno ima svoje mjesto u uspoređivanom repertoaru. Po svim obilježjima, nesumnjivo mu je određena vremenska pozicija u početak 9. stoljeća, a nije kao povijesno najstarija hrvatska biskupija izvan dalmatinskih gradova, gdje su kršćanstvo širili redovnici germanskog podrijetla, dakle s područja Franačke države, uklapa se sasvim u namjenu koju je po svom obliku i dimenzijama imala velika kamena posuda. Sada bi se na kraju, kad sam izložila svu problematiku, možda je bilo pomalo i dosadno, jer tu ima dosta toga što je usko specijalističko, ali sam zapravo željela na taj način vidjeti koliko se može raznim metodama pristupiti pojedinom spomeniku. Ovisno, dakle, sve o našim afinitetima i znanjima i poznavanju komparativnog materijala. Dakle, sad bi se osvrnula malo detaljnije na tekst iz Jakšićeve knjige, u kojoj definitivno izlazi s hipotezom da kristionica nema s njenom veze, da se nalazila u Veneciji i da se s obzirom na ostale elemente može datirati u drugu polovinu 9. stoljeća, te time vezati u svećenika Ivana iz Venecije, koji je u službi Svatotukovoj i Papinu. Kao te iste teze pojednostavljene, ali bombastično, iznesene su u Slobodnoj Dalmaciji, tamo je zapravo senzacionalistički želio objaviti to svoje mišljenje kao sigurno i dokazano. Tu konačno, dakle, izlazi i sa svojim krunskim dokumentom koji je prethodno više puta navodio, dakle, u ovom članku u knjizi. Članak u knjizi s naslovom ponovno o krstionici svećenika Ivana, nazvanom Višeslavovom, tematski je strukturiran u nekoliko cjelina. Glavna svrha članka je pobiti rezultate koje sam iznijela u svom radu o paleografsko-epigrafskim značajkama natpisa na krstionici. Kako je latinska paleografija vrlo specifična disciplina za čije je poznavanje najvažniji rad na raznolikim relima i znanje latinskog jezika, tako je i za shvaćanje njezinih rezultata potrebno barem nekakvo znanje istoga. Da bi ispunio zadani cilj, u prvom dijelu Jakšić pokušava diskreditirati mene kao osobnu znanstvenicu, obrušava se na mene, kako sam rekla, tamo moja nazivana znanstvena obitelj pod navodnike, čime izlazi da zapravo iz teme, jer tema je krsni zdenac i njegov napisan je ja. Maliciozno sad konstruira napad na supruga, podmeće neke rečenice koje širem čitateljstvu nisu jasne, ali onima koji se bave starohrvatskom materijalnom kulturom i itekako jesu. Jer nije krstionica ni eliminirana iz Nina bez veze s drugim Jakšićevim radovima. Nije u Ninu ne smije biti, jer onda ne bi mogao objašnjavati svoje hipoteze o datiranju arheološke materijalne kulture. Zato je ona izbačena iz vodiča po Ninu, koji je objavljen 1997. godine i to bez ikakvih argumenata. A opet je u Jakšićevoj obradi predstavljena na izložbi o kršćanstvu kod Hrvata u Vatikanu već 1999. Dakle, dvije godine nakon toga, kao spomenik koji svjedoči o pokrštenju Hrvata, iako, kako vidimo, već ranije ne stoji iza toga. Kasnije kreće u potragu za argumentima, kojima bi potkrijepio svoje mišljenje najavljeno u vodiču Excelencija, jer najavljeno u vodiču Bonine. I sada imamo što imamo. Autoritetima koji su podržali ninsko podrijetlo krstionice, kao što su Šišić i Karaman, podmeće da im je mišljenje zacementirano Jevićevim nepouzdanim arheološkim rezultatima, a meni u tom kontekstu spočitava da politizira na temelju riječi koje sam ocijenila arheološka istraživanja Perinića i Sujića, prezentirana u časopisu Dijanova Svezak 2, izašla 1962. godine, kao brzinska. Jači želi poduprijeti neninsko podrijetlo negativnim rezultatima arheoloških istraživanja, ali ne komentira činjenicu da se profesor Sujić u kasnije radovima, kad piše o krstionici, ne osvrće na svoje rezultate arheoloških istraživanja, nego o njoj govori kao o ninskoj krstionici. Pitamo se zašto.
Jakšić to radi, ovom se metodom služi, zato što nema argumenta. Naravno, manipulira, podmeće i Đorđa Jankovića, srpskog arheologa, povjesničara, koji krstionicu, kao ostalom i sad hrvatski epigrafski materijal radnih srednjih vijeka pripisuje srpskom korpusu. Intonacija teksta je omalovažavajuća, ne dokazuje ono što želi dokazati, time svom zapravo tekstu daje značajke žutog tiska, što je nedopustivo u znanstvenom diskursu, a ujedno snizuje razinu i kvalitetu vlastite knjige. On meni tamo kaže da Janković i ja na isti način zapravo manipuliramo sa na temelju jedne riječi, jedan dokazuje jedno, drugi dokazuje drugo. Ovo što ja dokazujem, dokazali su već svi ovi znanstvenici prije mene. Ja zapravo samo krstionicu branim od njega, ne od ovih autoriteta. U nastavku članka tobože kritički propituje moju paleografsku raščlambu natpisa, relativizirajući je na najprimitivniji diletantski način uz etiketiranje moga rada kao nestručno. Možda su ovo malo teške riječi ovdje u ovom ambijentu, ali mislim da ćete mi to oprostiti. Baš bi me zanimalo kojim svojim radovima o paleografiji i epigrafiji dokazuje svoju superstručnost. Možda oni u nekom novom narodu Hunga koji bi trebali biti ugljivi Hungari. Naime, u članku pod naslovom najstariji natpis o narodu Ugra u kamenu objavljenom u istoj knjizi kao 16. poglavlje obrađuje fragment jednog natpisa kojem restituira i s kojeg se opet sensacionalistički iščitava prvi spomen naroda Ugra, no iz predočenja restitucije teksta taj njegov narod bili bi neki Hungi, a ne Ugri. Ne želim ulaziti dalje i pokazivati primjer iz istog teksta koji su prepuni pogrešaka, jer su paleografija i osobito latinski jezik terra incognita jedini argumenti koji mu preostaju jesu uvrede i metoda kojom se služi. U navedenom članku je nasumičan izbor primjera, bez ikakve metode i logike, kojima pokušava relativizirati rezultate datacije napisa od početka 9. stoljeća. Najviše je prostora posvetio riječi komsi, smatrajući je da je ja prezentiram kao jedini element za dataciju u početke 9. stoljeća, a na sve druge dijelove elemente te paleografske analize se ne osvrće. Tako je olako skliznuo na nepoznatni teren. Pitam ga koje je značenje riječi glagola komo komere u primjerima koje iznosi. Nije nevažna spoznaja da ova riječ dobiva novo značenje u doba karolinške renesanse i da kasnije gubi vezu sa svojim klasičnim značenjem. Njezino prvotno je značenje urediti kosu, oplesti pletenicu od kose, zatim prerasta u novo značenje ukrasiti pleterom, ukrasiti i kasnije zapravo znači samo ukrasiti. Ali ne nužno pleterom, uopće ne. Ove promjene značenja riječi u latinskom jeziku uobičajene su u srednjem vijeku te su odraz vremenskih slojeva. Jakšić to donosi kao jedan primjer da se ta riječ nalazi ne samo u doba karolinške renesanse, nego i znatno kasnije i time zapravo taj argument pokušava relativizirati, ali zanimarujući ovaj kontekst. Iz primjera iz raznih vremena koje navodi Jakšić upravo se može da zapravo ova slojevitost odražena minansama ovim putem. Ovakvih je slučajeva u njegovoj argumentaciji više, pa za sad neću dalje nastaviti ovim putem. No svakako, mislim da ovdje vrijedi ona sita koji se s filozofusom Sises, jer je zadiranjem u područje koje ne zna napravio sebe medveđu uslugu. Kada je ovako pokušao odbaciti ovaj najvažniji dio mog teksta kojim datira natpis u početke 9. stoljeća, izlaže svoju argumentaciju, odnosno donosi spis, konačno, koji mu je krunski dokaz za Veneciju, ali kako kaže kritički razmatra i druge izvore koje je do sada preskakao. Tu su stradale vizitacije. Iako kaže da i kritički razmatra, ono što on radi s njima je falsificiranje pouzdanih spisa. Ovdje u argumentaciju ugrađuje neke rezultate arheoloških istraživanja i ranokršćansku piscinu otkrivenu s južne strane katedrale pokušava izjednačiti s opisom iz Anonima Filipija. Da bi opravdao ovakvu situaciju, mora protumačiti zapise iz vizitacija. Tako mu više
više oltar, nije oltar, nego portal, lijevo nije lijevo, nego nešto iza i tako dalje. Dakle, to on smatra da kritički proučava vizitacija, zapravo zaista se ovdje može upotrijebiti ta riječ da ih falsificira. Sve u svemu, čitav sklop, da ne kažem, neargumenata koji to nisu, a zasnivaju se eto, na falsificiranju, mijenjanju onoga što piše. I kada sravnjuje planove i tekstove vizitacija, zaboravlja, na primjer, prevest ključnu riječ za utvrđivanje pozicije koje mu odgovara. Tako previđa da je u vizitaciji uočena razlika u smještaju dviju kapela u odnosu na katedralu koje su pridružene. Katedrali je pridružena kapela Svetog Ivana, to su jedna kasna vizitacija iz 15. stoljeća, a njoj s vanjske strane lijepo tamo piše, a Bekstra je kapela Svetog Ambroza. On tu riječ ne vidi, na nju se ne osvrće, a tu, kad to sravnimo sa planom, vidimo da je kapela Svetog Ambroza odvojena od katedrale, što se lijepo vidi na planu koji on donosi, i nalazi se na južnoj, a ne na sjevernoj strani, što on želi da tako bude, i nema nikakve veze sa dokršćanskom piscinom. Po tome zapisu navedena kapela Svetog Ivana, odnosno kastionica, je sa sjeverne strane katedrale, dakle i prema ovoj vizitaciji. Jakšić je dodatno posegnuo i u Bjankijevu knjigu Kršćanski zadar, gdje bi na južnoj strani prema njegovim zapisima, ali dakle prema Bjankijevim zapisima, ali bez propitivanja Bjankijevih podataka, koji su svi znamo kako se on njima služio i da ih jako treba dobro proučiti jer su kompilirani iz različitih dokumenata i zaista ih kritički treba ispitati, kapelu Svetog Ivana opet smješta južno od katedrale. Ali pritom je zanemario činjenicu da Bjanki govori o kapeli Svetog Ivana glavosveta, a ne krstitelja, što se ne može već po tome izjednačavati. Također je preskočio podatak, previdio slučajno i namjerno, koji Bjanki očito preuzima od anonima Filipija i navodi krstionicu na sjevernoj strani katedrale. Na to se uopće ne osjeća. O svemu ovome bit će objavljena opširna rasprava, možda i jedna knjižica, knjiga, gdje ću zapravo sve to detaljno razraditi. E, a sad još o ovom krunskom dokazu, odnosno onom koji pouzdano, kako vam kaže, svjedoči da je kastionica bila u Veneciji, a danas Filipi spominje u Ninu. Dokument, odnosno pismo Federica Altana, koje je to pismo inače poznato u literaturi i citirano je, meni je bilo poznato prije ovog njegovog odgovora meni i samo sam čekala hoće li to biti to. Pa se nisam dojela da će on, mislim, iako bi bilo dobro da je on otkrio neki pouzdani podatak. Jakšić je zapravo na taj način doznao za njega, kaže da se kastionica s imenom knjeza Višeslava 1749. godine nalazi u Veneciji, u Kapucinskom samostanu na Đudeji. Ako anonim Filipi kaže da je iz Nina nestala kad je razorena kastionica 1746. godine, onda ona ne potvrđuje Jakšićevu tvrdnju. I to je zapravo taj krunski dokaz koji smo mi čekali, s kojim smo se zabavljali, koji je zapravo u Slobodnoj Dalmaciji bio na naslovnici, Višeslav nije hrvatski knez, kastionica nije iz Nina, zasniva se na tom dokazu. Koji zapravo, evo, svakoga ko zna brojiti, matematiku, i što je starije, što je mlađe, to lako može se s tim izvjeti. Tri godine koje su prošle od rušenja kastionice do spomena na Đudeki u Veneciji, dakle, to je ta razlika. I ona nije bila ugrađena, ono što je isto tako važno reći, u samostan, nego samo zagrađena nabacanim kamenjem u nekom malom dvorištu. Tako je opisuju oni koji su je 1850. godina otkrili. Dakle, ona nije bila nikakav organski sastav, ni sustav, ni bio samostana, nego je u samostan privremeno odložena, a kasnije pohranjena u muzeju. Ovo se može rekonstruirati iz zapisa 19. stoljeća kad je prenesena u muzej Koreli.
I tada se spominje vremenska odrednica da te pive mora biti. Što znači od uvijek ili god je rečena od nepoznatog vremena, što je Jakšić pokušao prijepiti uz altarno spis. On je pokušao insinuirati da zapravo ovo od uvijek, ali vidimo da samo zapravo značenje ovih riječi znači odavno, ali ne znamo od kad. On je to pokušao vezati uz ovaj spis iz 1749. Dakle, Jakšić je očito iz nepoznatih razloga previdio čitav niz činjenica koje mu ne idu u prilog. Sve ovo što je ovdje izneseno samo je sumarno na Jakšićeve hipoteze, odgovor, kako kažem, bit će iznesen u znanstvenoj literaturi. E sada, večeras je ovdje s nama trebao biti, bilo bi lijepo da je kolega Ante Ugrešić, jer pa da nam on zapravo izloži rezultate arheoloških istraživanja koje je provodio naš pokojni profesor Janko Belošević, no on je obećao, rekao da će to vrlo uskoro napraviti. No, bez obzira na to, moje je mišljenje da danas, nakon propitivanja svih dostupnih predaka, krstionica Oskarjanina, nitko je osim nas samih ne osporava. Svi argumenti, odnosno indicije, uklapaju se u njezinu dataciju i lokaciju. Ostaje još domišljanje o svećeniku Ivanu iz Venecije. Mislim, to je onaj tip argumentacije, ja to nazivam doskočicom ad hoc. Ali tu se ipak radi dakle, o tom jednom zgodnom domišljanju. Frekvencija osoba prezbiter Johannes u srednjem vijeku jednaka je frekvenciji imena John Smith danas. Prema tome, to nisu apsolutno nikakvi argumenti. Pitanje petrografske analize koje se stalno pojavljuje kao jedan od potencijalnih rezultata, koje bi dano rezultate nekakve. Mislim da je to isto tako apsolutno besmisleno i kad se kaže da petrografska analiza će sasvim sigurno dokazati da nije iznina, pa to mi znamo i bez petrografske analize jer mramora nema u Ninu, ali bogme, nema ga ni u Veneciji. Prema tome, tu mislim da treba zaista i to isključiti iz ikakvih domišljanja. Jer, kažem, pitam se analiza čega? Govori se o analizi žbuke. Pitam se koji i kako do nje doći. I što bi nam to, samo pozitivan rezultat bi nam mogao nešto znači, a negativan rezultat opet ne znači da smo došli do pravog uzroka. Prema tome, niti o tome ne treba raspravljati. Jer to je zapravo samo bacanje lopte u aut, kako ja kažem, nekako da bi se reklo da je još isporava. Dok god niko ne dokaže da je ili bilo kakav indicij jači ne postavi, krstionica je njinska s početka 9. stoljeća. Svi podaci iz raznih zapisa kad se sravne nisu nekompatibilni, odnosno oni su kompatibilni. Dakle, sve one vizitacije, anonim filipi, sama krstionica kakva je, niti jedan element koji se pojavljuje svakdje na koncu konca na svoj način iznese, opiše pojedini predmet, oni se svi mogu primijeniti na ovu krstionicu. Pa i one skalice koje bilježi anonim filipi, ali koje vidi i na cari, tamo odnosno mjesto za njih, koje spominje 1851. kad dolazi u kontakt sa krstionicom. Ovo je moje izlaganje, bilo možda i dosadno za neke, ali nisam mogla ovaj dio koji se tiče pregleda problematike izostaviti. U svakom slučaju, voljela bih kad bi se sada otvorila ovdje i rasprava i da konačno neke stvari možemo i govoriti. Ne moramo se mi u svemu slagati. Ja sam u svakom slučaju kad sam krenula njemu odgovarati, bila sam jako ljuta zato što je zbog onog naslova manipulacije povijesnim spomenicima, ko je taj ko će manipulirati i određiva što je manipulacija, što je, što nije, već samim tim je on izmanipulirao na neki način i nastavnika, odnosno čime je umio sumnju, a nije donio dokument. On bi taj dokument vjerojatno donio da je on njemu sigurno i pouzdano to dokazivao, ali onda mu ne bi trebali svi ovi drugi argumenti. I mislim, do
trebamo se bojati, niti ne trebamo se povlačiti, jer kažem, najveći sami sebi je mi poduzimamo. Ja nisam vidjela nigdje da neko najmo da može kontekstualizirati sa svojom spomeničkom baštinom, sa identitetom i sa svim ostalim. Evo, to bi bilo sve. Hvala vam. Zahvaljujemo profesorici Matijević Sokol i ko što je sama rekla, otvaramo diskusiju. Ako tko ima kakvo pitanje, ako nešto nije jasno, ako ima kakav protuargument, slobodno se javiti da zajednički ovdje na ovom mjestu prodiskutiramo, ali kažem još jedan put, drago mi je što su ovdje danas s nama upravo nastavnici i profesori osnovnih i srednjih škola, jer je to najbolji odgovor kad je pred više od 10 godina u Opatiji na jednom vašem seminaru pred vas se izašlo s ovakvim jednim tumačenjem koje nije zasnovano na povijesnim izvorima i u kojem se vas zapravo između redaka ismijalo. Da šta vi to predajete u osnovnim i srednjim školama kad to nema veze s nama. Ja mislim da ovo je najbolji odgovor. Drugo što bih htio napomenuti, kad se ušlo u medije, znači kad se izašlo van znanstvenih publikacija, moram ovdje istaknuti jednu veliku zaslugu našeg kolege, novinara Darka Budelista, koji je odmah prihvatio i krenuo u to da mi, da naprosto, da se reagira na isti način, na medijski način, na ono što je izneseno u prije spomenutoj knjizi Nikole Jakšića. I tu, ako ništa drugo, samo bi dva argumenta glavna iznijela. Jedan je vrlo važan, to je da, čak bolje rečeno tri. Jedan je da u dokumentu na kojem se zasniva ova priča, toga nema. Drugo je što je kolega Hudelist uspio upravo u razgovoru sa profesorom Antom Uglešićem, naprosto dobiti nove podatke, podatke od pokojnog profesora Janka Beloševića, kojim se pokazuje ono što nama zapravo nedostaje, ta još arheološka slika koja znači istraživanje su obavljena, treba tu građu publicirati. I ono treće nimalo važno, kako ovu krstionicu bije zapravo glas vremena u kojem je ona pristigla, nimalo nije važno da iza dolaska dopremanja krstionice u Hrvatsku stoji ni manje ni više nego nadbiskup zagrebački Alojzije Stepinac. To je također jedna od velikih zasluga kolege Kudelista koji je i taj dio nam rasvijetlio da je ta akcija dopremanja višeslovne krstionice započela prije uspostave nezavisne države Hrvatske, a da je spletom ratnih okolnosti ona tek za vrijeme nezavisne države Hrvatske je dospjelovala. Znači, nadbiskup zagrebački Alojzije Stepinac stoji iza višeslovne krstionice, što više smatraju krunskim dokazom pokrštavanja Hrvata u 8. stoljeću. Evo, ovo je bila jedna ovako, jedan kratki presjek, a sad ako ko ima kako pitanje, izvolite. Izvolite, kolega. Pa dođite, može, evo, slobodno, da se čuje preko. Ja sam dr. Ivan Cipović, docent na odjelu za povijest umjetnosti sveučilišta u Zadru i bivši asistent profesora Jakšića. Mislio sam se da li na ovakve argumente uopće odgovarati. Mislio sam se da li na ovakve argumente uopće odgovarati. Žao mi je što rasprave koje su uvijek i normalne, poželjno su skrenule u ovakve sukove i žao mi je što je predsjedočeno predavanje bilo ovako intonirano. Ovako, na ovaj način intonirano sa ovakvim optužbama na račun ipak jednog ugleda na koji se ne znam zapravo od kud bi počeo, ali ono što je
sam je ovdje što sam primijetio, jest da su, iako su korišteni slikovni materijali koje sam ja uživao, tako da znam iz čijeg su članka, ali iz članka su docentice doktorice Marije Kolega, dugogodišnje voditeljice Muzeja minskih starina, koja je, dakle, vodila arheološka istraživanja s južne strane, dakle, ovoga katedralnog kompleksa, odnosno nadzorna crkva koja se dolazila u Ninu, i koja je neupitno utvrdila ranokršćanski istinu koja je funkcionirala i tijekom 9. stoljeća i u koju naprosto mjesta za ovakav pretendent ne. Neovisno o svim kasnijim reprezentacijama, događajima koji su opisani i kod Rajmunda, i kod Valijera, i kod Prijulje. Dokazi koji to nisu, izmišljanje koje nam je Jelić podmetao od samog početka, to ćemo pokazati na građanima koji je on nacrtao i koji je prilagođavao o tome da je to bila rotonza, pa se to pokazalo da nema nikakva. Evo je, ovdje, a dajte Jelića, nemojmo pojačiti interpretacije, pokolegijom interpretacije, nego dajte vratimo se na početku. Dakle, ova građanina su set, jer ona odgovara onome u čemu se navodno sa strane sjevera je nalazila navodno Višnjoslavova krstionica. Za koju kaže je zanimljivo da je bila rotonda sa četiri kapele, koja može i crta i koja nigdje ovdje nisu za arheološki utvrđena. Zanimljivo je da kaže da se do Višnjoslavove krstionice slušalo stepenicama i da je ona bila ukrašena natpisima i grbovima. Ja preporučam da se stvari čitaju, pa da se onda vidi kako se sad tumače da se rotonde prešućuju, da se u grbovima prepoznavaju stilizirani kapiteli i tome slično. Moglo bi se još o tome, ali ako ćemo se vraćati izvorima, i to zadnjemu izvoru koji je jedini, koji zapravo nije pouzdan i koji nije hladna biskupska vizitacija, a to je ovaj Arjen Filipi, onda treba reći da je on uvidio rotondu sa četiri kapele i da je krstionicu opisao tako, a to ne odgovara niti Višnjoslavovoj krstionici, niti je to nađeno ovdje sjeverno, dakle na ovom tu plokati, jeli, ispred kročenja kako vam tu prikazuje, dakle, sam Jelić, pa se onda to pokušalo, dakle, opravdati sa kapelom Svetoga, dakle, Ambroza, vidite ovdje kod C, i gdje su se onda te četiri kapele sada počele tumačiti kao niše, vidite ih, molim vas, ovo kod C, tamo, treba pokazati. A nema se to ne, sad bi volio kolega, ako možda samo do ovoga zadnje ima. Najnovijih izraživanja profesorice kolega, evo je, to je ta piscina, ovo je koje se spuštalo, dakle, sa stepenicama u ranokršćanska doba i koja je prema istraživanju profesorice kolega bila u 9. stoljeću, dakle, su stepenice bili zatopane, jeli, zbog promjene, dakle, obreda stelja i sve ovo što vidite crveno, dakle, sama je apsida na prvotnom građanju, dakle, bila adaptirana, odnosno, evo, tu bih stao, imam još to što toga reći, ali volio bih da kad se već kad krećemo povijest izvora, pa da im se onda vratimo na ovo početku. Mislim, kolega, je svi potiš da ste zapravo zaboravili jednu osnovnu stvar, ja o ovome što je iskopavao je, uopće nisam govorila i to nije nešto što je meni uopće bitno u ovom prosuđivanju i donošenju zaključka. Ja sam se osvrnula na vizitacije koje postoje, na vizitacije koje su pogrešno pročitane kod Jakšića, posebno ona ključna koja govori o odnosu sjever i jug. Ovo je zapravo uvođenje u problematiku ovoga što je otkopala kolegica Marija Kolega je zapravo zamagljivanje i bacanje pijeska u oči. Mi imamo vizitacije, mi znamo kako se opisuje u vizitacijama. Valijerova vizitacija je itekako relevantna, ona nije relevantna. Ispalo bi da je svi povjesničari umjetnosti, da je relevantna svugdje, samo da u Ninu ona nešto drugo znači. Jeste li vidjeli one egzibicije koje je Jakšić
izvodio da kako se opisuju, kako se kod vizitacija opisuju crkve. Pa jeste li vidjeli kako je riješio, zato ja u to nisam ni ulazila, kako je riješio onu rečenicu da se krstionica nalazi sa lijeve strane oltara. Ona nije s lijeve strane oltara, po onome što on donosi, ta piscina Marije Kolega, nego je negdje tamo iza, ko zna gdje, jer se ne vidi. I to je zapravo besmisleno. Apsolutno je besmisleno. Ovo što se vidi u ovoj argumentaciji, znate, nisam ja sama ovo čitala. Ja znam da ćete vi smo o tome već i razgovarali, a kako ćemo sa ovim krunskim dokazom da je ona oduvijek u Veneciji, kako ćemo to dokazati? To je ipak bio krunski dokaz. Previše argumenata, previše argumenata koji ništa dokazuju kao i nijedan argument. Da je on imao dokaz da je ona u Veneciji tamo bila, da je to dokazao sa onim dokumentom koji nije to dokazao, onda bi ovo sve skupa bilo nepotrebno. Vi sami znate da je ovo sve na skliskom terenu. Ja jako dobro čitam vizitacije, profesor Petričoli je jednako tako dobro rekao, dakle profesora Petričolija se zloupotrebljava. I ja o Jeliću apsolutno ne govorim. Ovdje slike, odnosno smo stavili zbog toga. Zašto kad Biankija spominje, kolega Jakšić ne spominje tekst anonima Filipija, nego uzima sasvim nešto što nema nikakve veze sa katedralom. To ste valjda primijetili. Hoću li izvadi knjigu pa da se vidi tekst anonima Filipija? Ne znam što da napravim. Što? Hoću izvadi knjigu pa da od grupe do grupe nosim da se vidi izraz. Što da se vidi? Pa tekst anonima Filipija koji ga se ja Pa, on nije sporan. Kako nije sporan? Nije sporan. On je opisao što je opisao. Čekajte, Planinska crkva imala građanske faze. Početka 16. stoljeća na području južnog je bila kada krstionica koja govori. Da. Koja jednu i u 9. stoljeću mogla biti na tom mjestu. Se gradi kapela Gospod Večeva, pa i dan danas postoje od uvijek za vas. Kako se objavljuju arheološki lokaliteti, više slojni, sa više građevinskih sklopova treba vidjeti, ne ovako, nego treba vidjeti vani, uzmite Kušitovu knjigu San Giusta, pa ćete vidjeti da imate svaki sloj razmijenjen i objavljen. Ovdje iz ovoga mi ne možemo zaključiti ništa. Ja ne znam. Mi ovdje ne tražimo suca. Molim? Ko je sad mi ovdje, razumijem? Mi, oni nekako podijeli. Dajte, molim vas, ja mislim da na ovom mjestu možemo mi ovu diskusiju nastaviti na nekom drugom mjestu, mislim da uopće nije prikladno za ovo. Možemo mi to napisati zapravo negdje i lijepo tamo se opet pa će ostati za javnost. Ja mislim da je mjesto odgovor u nastavnoj publikaciji, a ne na ovaj način. Ovo je jedno javno predavanje koje smo mi željeli već i prije organizirati i ovo je odgovor, ako ništa drugo, na ono što je pisalo u Slobodnoj Dalmaciji. U najmanju. Mislim da bi se mi kao nastavnici trebali referirati na ono što je napisano u tekstu, a ne što je preneseno u Slobodnoj Dalmaciji, kod Gudenskog globusu i tako dalje. Gdje se niz stvari, kao i ovaj što ste tu spominjali, od pamti vijeka spominje kao da je to još vrlo jasno, nizam to tu rečenicu tražno, to nije što ga njegov tekst uopće nije. Ali to su manje bitne stvari. Bitna je stvar da nešto što nikad nije bilo dokazano, se uzima kao dokaz i sad se moramo obračunavati s onima koji tvrde da to nije 100% sigurno. Pa mi svi znamo što je, što nije. Zato sam iznijela čitavi problem. Ništa ovdje nije zabavljivano. Ovdje je iznesen čitavi problem od početka do kraja. I moj odgovor je držao se, zašto sam na njegovom tekstu, njegovoj knjizi, gdje manipulira sa vizitacijama, konačno ih je sad uzeo u obzir, ali tako da kaže lijevo nije lijevo, portal nije portal, portal je oltar i tako dalje, to je to, to je jedno, a drugo,
krunski dokaz kojega je najavio u dva članka nije krunski dokaz. I mislim da više dalje mi sad iću ovdje ljudima koji ne poznaju što je Jelić rekao, on kaže da je Jelić zacementirao. Nije. Ja se na Jelića ne osvrćem, ne ulazim u tu problematiku. I upravo previše, znate kako je metoda Okamove bitve. Previše ovih argumenata, previše entiteta zapravo samo zamagljuje situaciju. Najjednostavnijim putem do rješenja, a rješenje ja kad čitam izitacije, ja dobro znam što je lijevo, što je desno. Dobro, pa dajte nam pokažite to mjesto više slova investicionice, kad znate što je lijevo, što je desno, recite to je tu, za Boga miloga, pa za grad mi ne može organizirati tehnološke istraživanje. Pa vjerojatno će organizirati nakon ovakve rasprave, zašto ne, za tako što ne gleda način. A ne znam zašto se vi tako ljutite. Mislim da mi ovdje nije mjesto za ovu diskusiju. A je vaše predavanje bilo tako intonirano? Kako je? Ja sam bio veliki protivnik diploma profesora Jakšića o metafizici i vaše reći ono da smatram da tako ne treba voditi kod terapije. To sam i rekao. Ali mislim, evo, svi su tu bili svjedoci, pa na koji način je ovo ad hominem bilo uspjeno od tijekom? Nije ovo ad hominem, ovdje je samo na argumente koje on tamo... Evo, mene je dobro. Mislim da nije zaista ovo mjesto da... Pa, da evo samo ako mogu ja najkratko. Što se tiče intonacije predavanja profesorice Matijević Sokol, ona je itekako znanstvena, argumentirana, a kolege Jakšića ispod svake akademske razine. Prevođenje stema sa grbovi, molim lijepo, pa to su, to je ono hello, grbovi, hello. Studenata dosta koji su heraldiku studirali pa da vidimo to tako pa da vidimo to da to u redu mislim da nema smisla ovakvom argumentacijom dalje ići ako se ne ide kako treba tako da li ima možda još kako pitanje ili evo ja ću se mogu ja pratiti. Tako da,
samo za riječ, pa evo još bi njemu kao zadranje. Ja bih ovako zadranjeni kao profesor, ali mislim ja ću se odmah odraditi, ja sam ovim kasnim srednjim vijekom, ovo je daleko od tema koji su moja istraživačka područja. Naravno, kao i svi istoričari koji se bave srednjim vijekom, upoznat sam barem u osnovnim crtama, naravno sa literaturom i sa onim što se sada raspravljalo. Slušajući ovo što sam čuo, kolege Sikutića i profesorice Matijević, čisto metodološki gledano, ja bih rekao sljedeće. Čini mi se da trebalo poći od nekih temeljnih stvari ovdje, ako se jasno epigrafskom i paralelskom analizom može dakle, smjestiti kontekst, mislim da je to profesorica ovdje vrlo detaljno istrpno pokazala da je riječ o prvoj polovici 19. stoljeća. Da je riječ o slavenskom knjezu očitu. Ako stavimo to u kontekst hrvatske povijesti i ne poznamo dovoljno kronologiju hrvatskih vladara prve polovice 19. stoljeća, za mene, osim Borđe koji se pominje specifično u kontekstu. Ako znamo da je Venecija, Krivea i Kako i Franačka vezana za proces pokuštavanja, pa čak i sam ako ne da je Venecija, čak da uzmemo da je Venecija, čak ni to. Dakle, što je historijski ne sigurno, je to najvjerojatnije, u kontekstu kristijanizacije, u kontekstu prve polovice 9. stoljeća, u kontekstu geografije, blizine, stilova, utjecaja itd. Najvjerojatnije je riječ u Hrvatskoj, je sigurno, ali najvjerojatnije. E sad je na tome da se dokaže netko koji tvrdi da to nije, mora imati čvrste i temeljite dokaze da to nije tako. Jer je najvjerojatnije da je ovo, nije sigurno, najvjerojatnije. Prema tome treba imati vrlo čvrste argumente, a to je li to bilo s južne strane, s sjeverne strane, to ne može opovrniti tome temelju, a to je da se dokaže da to ne se pripada uopće u cijelu priču sa hrvatskom povješću. A to se ne može dokazati u šanci u toj tome i u toj sjeverne strane. Je pa mislim da tu smo se trebali složiti oko njih. Pustimo sada osobne razloge, možda bi malo stil, žar polemike, žestoke riječi, pale su. Je, profesorica, nije očito ta prva na to nema riječi u polemici. Ali hoću reći, dakle, ajmo početi od toga, ajmo uzeti to kao nešto što je bilo u literaturi, se tako smatralo. Sigurno da teorija je sva postoji, nije ona savršena, nema ona, nije ona sva postavljena na čvrste tehnike, ali je najbliža za sada ono što možemo reći. Da to povrnuli morali bi imati, kažem, ponavljam, vrlo, vrlo čvrste argumente. Neko smisleno, potpuno jasno, ovaj, to odbacimo ćemo reći, ovaj lijepo, eto, nije, evo, dokazalo se, nije sve, znanstvena zajednica to prihvatila i to je tako. Ali dok to nije tako, ono, mislim, kako bi rekao, neke indicije, samo sa strane, od prilike, ja, koje zvuče primamljivo, koje zvuče, jako zanimljivo, jako čitano i tako dalje, ali to ne znači da je to dokazano. Treba imati jako, jako čvrste argumente da bi se to